sjemenom posijana, ali smrt nije kraj, jer smrti zapravo i nema. I nema kraja. Smrću je samo obasjana staza uspona, od gnijezda do zvijezda. Se tamna priča. Toliko tamna da tamnija ne može biti. Toliko sramna da sramnija ne može biti. Toliko tužna da tužnija ne može biti. Toliko ružna da ružnija ne može biti. Toliko strahotna da strahotnija ne može biti. I krvava da krvavija ne može biti. Krvavija ne može biti. Na ovome su mjestu srpski zločinci 25. maja 1995. godine mučki ubili 71 nedužnog građanina Tuzle, uglavnom mladića i djevojaka. Tako je u jednom trenutku pokošena mladost ovoga grada. Neka je rahmet, pokoj i šutnja svima. Proučite Fatihu i pomolite se. Pamtite i opominjite da nam se Vase Miskina, Markale, Kozarac, Foča, Ahatovići, Stupni Dol, Omarska, Srebrenica, Musala, Tuzlanska kapija i sve druge bosanske i sve hercegovačke kapije nikada, nikada više ne ponove.
puta prekoleje sunce na zalasku. Kroz trepet lišća šapuće ti u zadnju spavanku. Pucali na grad. Pucali su nam u Sulejmana odhranila majka. U zlatno sunce selam ćeš mi materi. Pucali su nam u dušu, u pjesmu, u sjajni mjesečev srp. Pucali su nam u tanku obrvicu djevojačku, u zjenicu oka su nam pucali. Pucali su nam u levhe i mihrabe i ubijali snene i zaljubljene. Ubijali žudnju da se spoje sve obale svijeta. Ugasili su nam vid i svjetlost u bisernim očima i zamutili najbistrija jezera u našim očima. Te noći Tuzlanska kapija bila je rodno mjesto tuge nad tugama, pjesme nad pjesmama, kletve
nad kletvama. Veliki Bože, učini da zaslužena kazna stigne one koji su nam ovu bol neprebol nanijeli. Pamtit ćemo tu majsku noć. Pamtit ćemo tu majsku noć kao vječnu tugu i vječnu opomenu. Sve dok se rađa i umire dan, sve dok ptice pjevaju i cvjetovi mirišu, sve dok nas zelene budu nesanice s lutnjama tamnim zaplitale, sve dok su ljudi to što jesu, melek i šeitan koji nit života vuku na dvije suprotne strane svijeta. Što te ne? Što te nema, kad na mlado poljsko cvijeće biser liže, ponoć nijema, kroz grudi mi pjesma liječe. Što te nema, što te nema, a što te nema, kad mi sanak pokoj dade i duša se miru sprema i srca se glasa krade, što te nema, što te nema. I srca se glasa krade, što te nema, što te nema. I ovaj grad je našom krvju zalivan. I ovdje je naš krvavi i ljudski nauk učen. I ovaj grad je jarom pržen. Ranjavan, lomljen, i vidan i vavijek na novo zidan. Bio inat, trn u oku, kost u grlu, štitom vjere, štitom ljubavi, štitom nade. Kada me bude izdala snaga, nek zadnju želju ispuni mi neko i donese me tebi, suzo moja draga. Nek zadnju želju ispuni mi neko i donese me tebi, tuzlo moja draga. Moj cvijete, moja dušo, moj živote, tuzlo moja. Štitili ga, sačuvali ga šehidi i šehitluci, znani i neznani ginjenici, junaci i gazije, da bi bio i ostao to što jest grad, stamen i kamen, kojemu vatra, olovo, plamen ne mogaše ništa. I tako sve do danaske kroz dugo vrijeme je bolovo i odbolovo svako olovo. Ništa me sve učinilo ne bi u svjetla koja u tihoj noći pravi će suzla kad sve prođe bar još jedan put. Slanom banjom ploči, pravi će tuzla, kad sve prođe, bar još jedan put.
zahvalnije bilo doći. Ovdje gdje je najluđe bilo stići. Ovdje gdje je ipak najjunačkije bilo naići. Jer ovdje se ne živi samo da bi se živjelo. Ovdje se ne živi samo da bi se umiralo. Ovdje se i umire da bi se živjelo. Pisano je, ostalo zapamćeno je kroz vjekove, kroz stoljetja u srca, u kami duboko urezivano je, pisano krvlju, pisano sabljom i topuzom pisano, pisano po kamenu, po zemlji, po suncu, po nebu, po mjesečini pisano. 77 puta pisano po nebu zvjezdanom, vremenom pisano, pisano po čestitosti i sve ostalo ko sveti zavjet, ko zakletva i ko kletva ostalo. Ostalo kao jedini zvjezdani put u nigdini koji nas vodi ka suncu i slobodi, toplini života i dobroti bivanja i snivanja. Samo jedna zemlja imade, i posna i bosa da prostiš, i hladna i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Thank you.
da prostiš, samo jedna zemlja imade, i posna, i bosa da prostiš, i hladna, i gladna, i k tomu još da prostiš, prkosna od sna. Svakoj majci srce zna, zemlja se od tuge tka. Tesanog kamena i olova i zašiljenog kolja. Bili, bivali jestmo i vavijek ćemo biti, okati na sve strane, slušati jeku gora i cvrkut ptica, gledati priko i štititi vode bistrice, paljevinu gasiti, djeti, i svi odreda nespine biti, e da bi se sačuvalo blago, e da bi se sačuvao čovjek. Jer je svaki čovjek blago, jer je svaki čovjek i sunce, i mjesec, i pjesma, i cvijet, e da bi se štitom istine i dlanom i dobrim danom zaštitio i ovaj i svaki drugi grad. I da nam se nikadar više ovo zlo ne ponovi, i da nas nikadar više dušmani ne zateknu uljuljkane u bešici zaborava. Tamo neće najljepši procvjetati cvijet,
tamo gdje se ruši i pali sve, nije za mene, nije za tebe. Tamo gdje se sanja miše cvijet, tamo gdje se sanja ljepši je svijet, tamo gdje se spaja dan i noć, uzalud mi sve, uzalud bez tebe. Samo si ti ona koja jezdi na mom nebu. Čas večernjača sjajna što obećava zoru, čas zornjača umorna što nudi buduće veče. Kad staneš da odahneš i zemlja staje, samo mirisno bilje, otrovno i slatko, kovilje i smilje, udiše tvoj dah. I ne prestaje za ljepotu, otetu bez krika i rana, volšebno da baje, da raste kad se predaje. Čekali smo dugo. Vrijeme je da shvatimo kako smo dugo čekali. Sada smo prvi put zastali znajući da je vrijeme da vremenu pogledamo u oči. Vrijeme je da priznamo kako smo sastanak riječi i djela uzalud čekali. Zadnju spavanku. Tu gdje je zemlja, kolijevka meka, oni
druga. Može plameno da i u vječnom pamće